najbolji. Vidi, Beto! Vidi! Sretna nova. Sve najbolji. Sretna nova. Sve najbolji. Gledaj sad ovo. Hvala također, sve najbolji. Nisam nervine vel. Ali je to bilo 5-5 Vidi, vidi koliko idu gore, vidi! Bedo, je lijepo? Bedo, je lijepo? Ja im halalim, halal. Velim ti halal. Ja im halalim.
Ha? Ovo je prelijepo, jel? Lijepo.